Hello my people, my fans, friends and everybody else, what's up? Želim vam puno, puno lijepih trenutaka u narednoj godini. Budite mi lijepi, zdravi i pametni i knjigu u ruke. Učite i učite i učinite nam stvarnost ljepšom ovdje u Zenici, nigdje drugom. Ljubim vas, vaša Goti. Svim građankama i građanima Zenice je sretna nova 2017. godina uz želju da naš grad bude sve više grad kulture i sporta i da imamo što više interesantnijih sadržaja prvenstveno na ulicama našeg lijepog grada. U ovom gradu nikad ne možeš ostati sam.